Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV Zagreb. 28. sjednica Gradske skupštine Grada Zagreba je, očekivano ili ne, započela burnim i ostrašćenim raspravama među oporbenima i vladajućima, a glavne teme ticale su se obnove Paromlina, društvenih prostora za umirovljenike, ali uvijek prisutne teme o povećanju poreza na dohodak. U životu vrijedi pravilo da je najvažnije pitati dobro pitanje, a to se primjenjuje i na zasjedanje Gradske skupštine. Pa su tako zastupnici ovu 28. sjednicu Gradske skupštine započeli s nizom pitanja upućenima aktualnoj gradskoj vlasti. Od manjka smještaja za beskućnike, povećanje poreza na dohodak, pa sve do sanacije škole na Kajzerici. Moje pitanje upućeno je gradonačelniku, a tiče se obnove osnovne škole na Kajzerici. Ta škola, kao što znamo, obnovljena, odnosno izgrađena je 2014. godine, dakle relativno nedavno, ali objekt, unatoč tome što je dosta mlad, već sada ima znatne probleme na fasadi. Fasada je mjestimično u derutnom stanju. Pokrenuli postupak kroz mega ured cjelovite sanacije dvorane, što je ozbiljna investicija od preko 1,5 milijuna eura, i to onda ide kao veliki postupak nabave izvođača. Tek nakon što takva kvalitetna sanacija uzroka problema bude provedena, bit će i ta trodjelna dvorana potpunosti u funkciji. Udar na umirovljenike koji ostaju bez mjesta za druženje u okviru svojih gradskih četvrti posebno je razbjesnio zastupnicu Fortunu. Ja sam to čula preko mojih umirovljenika, kojih je jedan dan u matici bilo preko 100, u matici u Preradovi 43. Imam slike, imam sve. Dakle, ne pitate se kako je tim umirovljenicima i ostalim građanima. Oni te prostore imaju, njima su oni jako bitni i važni. Blizu njihovi su kuća, oni tu imaju druženja, oni tu imaju radionice. Mjesni odbor će dobiti prostor u Dubravi 226, što je prostor, dakle, na samoj glavnoj prometnici, vrlo reprezentativan, veći, moderniji. Znači, ako smo mi direktno komunicirali sa umirovljenicima, ako smo direktno komunicirali sa mjesnim odborom, s kime još trebamo komunicirati da postoji alternativa koja je veća, bolja na boljoj lokaciji? Što još treba napraviti da bi to bilo korektno? Paromlin je niz godina propadao pred očima svih Zagrepčana, pa je odluka aktualne gradske vlasti o njegovoj prenamjeni donijela olakšanje. A u kojoj je trenutno fazi njegova obnova, zanimalo je zastupnicu Kiš. Pitanje za gradonačelnika je u kojoj je trenutno fazi proces nakon ishođenja građevinske dozvole. Kao što je gradonačelnik već lijepo rekao, sve bitne predradnje su obavljene u smislu reprogramiranja, i sami ste bili u radnoj skupini, kao i kolega Selakovski, kao i kolege iz Ureda za kulturu. Dakle, značajno unaprijeđen program same zgrade, koja više nije samo knjižnica, nego i društveno-kulturni centar. Grad je Zagreb uvijek bio prvi među jednakima kada je u pitanju gospodarski rast. No od 1. siječnja iduće godine jedini je grad u Hrvatskoj koji će se istaknuti negativno intoniranom promjenom. Zašto su ostali jedini u Republici Hrvatskoj koji idu na maksimalno porezno opterećenje svojih sugrađana? Oni su tu ostali u potpunosti osamljeni. Ja ću vas podsjetiti. To ne radi niti gradonačelnik grada Splita, to ne radi niti gradonačelnik grada Rijeke, to ne radi niti gradonačelnik grada Osijeka. Ako je suditi prema riječima oporbenjaka, postoji brojka koja savršeno opisuje stanje kojim se upravlja gradom. 0% izdvajanja za interventnu mjeru za smanjenje otpada. 0 u potporu za vrhunski sport. Od 1 milijun planiranih do sada nisu niti ugovorena, niti utrošena sredstva. 0 u sport za sve. 0 za mlade izviđače. 0 za besplatne menstrualne potrepštine. Dječji vrtić Borovje izvršeno 0% u prvih 6 mjeseci. Dječji vrtić Stenje već ponovno izvršeno 0% u prvih 6 mjeseci, i dječji vrtić Ivane Brlić Mažuranić, za koje je ponovno planirana izgradnja, izrada projektne dokumentacije i opremanje, izvršeno 0% u prvih 6 mjeseci. Frustraciju trenutnim vodstvom gradske vlasti pokazali su i beskućnici, koji su svoje nezadovoljstvo iskazali mirnim prosvjedom prije održavanja sjednice Gradske skupštine. Prioritet u Zagrebu da grad Zagreb otvori jedno prenoćište za beskućnike. Dakle, grad Zagreb ima 2 prihvatilišta za beskućnike. Jedno je prihvatilište, a jedno je prenoćište. Dakle, onaj tip prenoćišta gdje će beskućnik koji je trenutno na ulici doći, prespavati, istuširati se, ujutru popiti kavu ili čaj i izaći. Dakle, to je sve.
Dolazi zima, grad Zagreb i dalje nema sklonište, odnosno prenoćište za beskućnike ili dnevne boravke u svojem vlasništvu koje bi se moglo doći bez službene registracije, odnosno bez davanja osobnih podataka i uvođenja u sam registar beskućnika. I činjenica je da bez toga, pred dolazeću zimu, već zima je gotovo već danas i počela, ne možemo pričati o socijalnoj osjetljivosti u gradu Zagrebu. Ono što jest nužno jest registracija korisnika kada dođu u prenoćište, ali to ne zato što je to grad Zagreb tako propisan, nego zato što je to tako propisano nacionalnim propisima. Jer je to nužno iz nacionalnih propisa da se registriraju korisnici tih prostora. Grad Pula prvi je grad u Hrvatskoj koji je otvorio vrata prenoćišta za beskućnike u kojem je moguće ući bez uputnice, bez preporuke i bez osobne iskaznice. Jedini je kriterij da osoba nije agresivna prema osoblju i drugim korisnicima. Stoga se postavlja pitanje, zna li ovu važnu informaciju i prvi čovjek metropole? Nestrpljenje među ljubiteljima gaminga dosegnulo je vrhunac, budući da je danas otvoren Reboot Infogamer sajam u Zagrebu. Od 9. do 12. studenog posjetitelji će imati priliku istražiti najnoviji gaming sadržaj, isprobati vrhunsku gaming opremu i sudjelovati u raznovrsnim događanjima koje obećavaju uzbudljiv vikend. Reboot Infogamer privukao je najveće svjetske i domaće gaming brendove i proizvođače, nudeći posjetiteljima uvid u najnoviju gaming opremu i same igre. Od naprednih gaming računala, igara do VR tehnologije, sajam je prava riznica inovacije za sve strastvene igrače. Posjetitelji će imati priliku testirati najnovije konzole, slušalice, tastature i miševe, te se upoznati s najmodernijim tehnologijama u gaming industriji. Svi smo se ovdje okupili jer trenutno traje Reboot Infogamer. Počinje danas u četvrtak i to je počeo je i završava u nedjelju. Odaziv je genijalan, zbog korone je sve bila manja i manja posjećenost, ali evo, hvala Bogu da su te stvari lagano iza nas i evo, dugo godina nisam vidio ovoliko puno ljudi, čuo sam da ovdje ima najviše izlagača do sada. Ove godine priliku će imati nezavisni lokalni talenti koji će predstaviti svoje projekte, dok će lokalni igrači imati priliku otkriti kreativnost manjih studija. Mi od 2021. financiramo video igre i promoviramo našu industriju koja je vrlo jaka, svake godine rastemo na nevjerojatno velikoj razini i ove godine na Rebootu nas ima jako puno naših nezavisnih hrvatskih proizvođača video igara. Mislim da sam baš vidio barem 15 ili 20 naših developera tu, pa svakako preporučujem bilo ko može doći, nek dođe i stvarno iskusi ovaj doživljaj ovoga, ali isto da proba naše igre, domaće igre, kojih ima, evo, što, kao što sam rekao, sve više. Na štandu naše udruge možete odigrati sve hrvatske video igre, uključujući i one najpoznatije i najnovije, znači Talos Principle 2 koji je izašao neki dan, Return to Moria koji je iz franšize Gospodara Prstenova i naravno najveći hitovi Scam, Escape Simulator i tako dalje, pa čak i hrvatsku video igru Profesor Baltazar. I eto, znači, doslovce karte se mogu još uvijek nabaviti, ulaz je slobodan od 10 ujutro do 8 navečer, ima jako, jako puno različitih ljudi koji su došli na sajam, uključujući i PlayStation i Nintendo, tako da zapravo možete odigrati svakakve igre, uključujući i retro igre starinske na retro štandu i tako dalje i tako dalje. Osim izložbenog prostora, sajam će ponuditi bogat program gdje će posjetitelji moći sudjelovati u raznim aktivnostima, od radionica o razvoju igara do panela o budućnosti gaming industrije i sigurnosti na internetu. Panel rasprave, znači organizaciji White Sharka svaki dan, četvrtak, petak, subotu imamo panel rasprave koje su vezane na naše kampanje. Upravo smo održali panel raspravu o sigurnosti, opasnostima, odgovornosti na internetu i odgovornom influenciranju. Znači sutra imamo panel raspravu pod nekakvim nazivom From Game to Business, gdje mi pokušavamo klince educirati da ako vole igrati igrice, ako im je to strast, da to ne mora biti samo igranje, nego da imaju mogućnost upisati tečaj ili srednju školu u Novskoj, Osijeku, Sisku ili eventualno nakon toga Algebru gdje je otvoren studio game developmenta. Znači i treći dan u subotu imamo panel raspravu na temu Let's Care About Each Other, to je naša najveća kampanja gdje smo mi potpisali ugovor o donaciji
suradnji sa najvećom svjetskom organizacijom za zaštitu okoliša. Reboot Infogamer ponudit će neprocjenjivo iskustvo za sve ljubitelje gaminga spajajući tehnologiju, zajednicu i strast prema igrama. S obiljem inovacija, uzbuđenja i prilike za umrežavanje, sajam će još jednom potvrditi status kao jedno od najvažnijih gaming događanja u regiji. Na Zagrebačkom velesajmu održava se smotra sveučilišta u Zagrebu, na koje brojni učenici, ali i svi oni koji žele upisati fakultet, imaju priliku upoznati se sa studijskim programima, te se tako lakše odlučiti koji fakultet žele upisati. Smotri nazočila predsjednica studentskog zbora Ivona Josipović, te rektor sveučilišta u Zagrebu Stjepan Lakušić. Na Zagrebačkom velesajmu u dvorani Zimski vrt održava se smotra sveučilišta u Zagrebu na kojoj brojni fakulteti predstavljaju svoje programe srednjoškolcima, maturantima, ali i svima onima koji žele zakoračiti u visoko obrazovanje. Program svečanog otvaranja smotre započeo je pozdravnim govorima uzvanika i uzvanica. Studiranje je izazov usvajanja novih znanja i otkrivanja novih i čudesnih svjetova znanosti i umjetnosti. No, taj izazov tu nestaje. Tek je njegov početak. Sveučilište je mjesto prožimanja, susretanja i razmjene ideja kroz suradnju sa drugim studentima i naravno profesorima. Ono počiva na otvorenosti, interdisciplinarnosti, uvažavanju različitosti i promicanju kritičkog mišljenja. Smotra sveučilišta u Zagrebu najstarija je manifestacija toga tipa u Republici Hrvatskoj koju sveučilište organizira već 28. put. Od velike je važnosti za učenike i maturante. Svi mi, studenti i profesori ovdje, jednom smo bili u vašim cipelama, ispunjeni uzbuđenjem i željom za učenjem. Zato želimo podijeliti s vama to iskustvo, pružiti vam savjete i pomoći u donošenju važnih odluka o vašem budućem putu. Danas otvorite širom oči, istražujte raznolike mogućnosti koje vam se nude i ne ustručavajte se postavljati pitanja jer pred vama se prostire čitav svijet znanja. Nemojte zaboraviti da ste vi budućnost našeg društva i vjerujemo u vašu sposobnost da postignete velike stvari. Predstavljat će se sastavnice sveučilišta u Zagrebu, 31 fakultet i 3 umjetničke akademije. Brojni sudionici se mogu upoznati sa strukom i radnim mjestima na kojima mogu raditi nakon što završe fakultet. Prvenstveno zašto upisati grafički fakultet, jer je to trenutno struka koja je stvarno tražena i jako je širokog spektra. Može se poslati u uredima grafičarskim, odnosno studijima, kao animator, kao u marketingu također, u studiju za igrice, u nekom 3D, za 3D printeve. Studenti su istaknuli što je sve po njihovom mišljenju potrebno za uspjeh, te koje se sve vještine mogu steći tijekom studiranja. Puno rada, puno volje, učenja, kreativnosti, svega. Od svega morate biti pomalo da bi bili uspješni. Učiteljski fakultet, mislim, on je interdisciplinaran, stvarno pruža od svega, što sam i rekla, onako pomalo. Ako voliš likovni, imaš likovni. Ako voliš tjelesni, imaš tjelesni, jezik. Stvarno se možeš pronaći u svemu. U nečem ono, ako ti ne ide, on će ti pružiti da ti to poboljšaš. Brojni srednjoškolci, zahvaljujući ovakvim događajima, mogu lakše zaključiti koji fakultet žele upisati i koja ih područja zanimaju. Ja s ovim tu zapravo mogu sad već vidjeti da li to mene stvarno zanima ili je to nešto što mi je samo tu, a to ne bi volio raditi. Ovako sam sad već vidio da mene stvarno zanima te nastavnički smjer i istraživački mi je jako dobar, seizmologija, geofizika i sad već ozbiljno razmišljam o tome. Smotra sveučilišta u Zagrebu potiče visoko obrazovanje te uvelike pomaže svima onima koji žele steći znanja i vještine uz pomoć kojih će se moći zaposliti te steći znanja i kompetencije koje ih zanimaju. Ovogodišnje izdanje trajat će do 11. studenog, a svi zainteresirani pozivaju se na Zagrebački velesajam. Ovih dana diljem Bjelovarsko-bilogorske županije obilježava se završetak vojno-redarstvene operacije Otkos 10. Riječ je o akciji kojom je u studenom 1991. oslobođeno 300 četvornih kilometara okupirane Bilogore. Operacija Otkos 10 provodila se na bilogorskom području od 31. listopada do 12. studenog 1991. godine. Oslobođeno je tada 300 četvornih kilometara okupirane Bilogore.
A u obrani ovog područja veliki je značaj imala izrazita usklađenost rada i međusobna potpora vojnih jedinica, Zbora narodne garde, policije, raznih civilnih organizacija te samog pučanstva. Otpor je u prvim danima bio jak, poručuje nam jedan od brojnih sudionika te operacije. Oni su imali naoružanje i napravili su to školski. Ja se sjećam naše zadnje vježbe, točno je napravljeno po onim pravilima bivše vojske i to je bilo jako precizno odrađeno, s tim što možda nisu imali toliko ovoga hrabrosti kao mi. Oni su htjeli zadržati nešto što i nije bilo sve njihovo, a mi smo ipak htjeli svoje. Pa je srce bilo jače, razumijete, kod nas možda ljubav za tom pobjedom, a oni možda nisu ni sami znali u tom momentu što žele, jer su bili zavedeni ko zna kakvim pričama. Organizacija operacije morala je proći u najstrožoj tajnosti, dodao je Vincek. Razglasili smo da će biti 1.11. tog smo namjerno razglasili, jer je to uvijek se dešavalo i uvijek sad se dešava svašta. Znači, prema tome, tako su oni bili prevareni na neki način, iznenađeni, ali da su bili dobro utvrđeni, jesu. Znači, oni su dali strašan otpor prema nama. Ja sam imao sreću i mi koji smo bili u to vrijeme u tom napadu, ovoga da nam nije nitko poginuo. Bilo je strašno. Ti naši susjedi ili komšije su se pretvorili u nešto drugo što nije nitko očekivao. Naročito kad pogledate onaj prvi dan kad se ušlo, pa još nismo došli, nego drugi dan, kad smo u Malom Grđevcu našli trojicu tih naših zarobljenih prijatelja koje smo poznavali, koji su bili masakrirani. Postoji svjedočanstvo o tome. U samo nekoliko dana hrvatske su snage uspjele u naizgled gotovo nemogućem. No i dan danas ta operacija, jedna od prvih oslobodilačkih u Domovinskom ratu, stoji nepriznata. Nismo vremena previše razmišljati šta će biti sutra, kako će biti, nego samo da što prije vratimo te naše teritorije pod legalnu našu vlast i da ljudi mogu normalno živjeti kao što se živjelo i prije. Ne treba nam medalja, ne trebaju nam zlata, srebra ili bronce ili ne znam čemu, treba nam samo da lijepo istina piše. Inače, o priznavanju akcije i ustrojavanju odličja razgovarali su članovi organizacijskog odbora za obilježavanje oslobodilačke operacije Otkos 10 s nekadašnjim predsjednikom Mesićem. Organizirana su i brojna predavanja, susreti na Kukavici, no i dan danas Otkos 10 stoji nepriznat. Održana je već četvrta akcija Volim Sisak. U njoj je oslikan zid na parkiralištu zgrade, u čemu su sudjelovali stanari zgrade u ulici Ferde Hafelea od broja 2 do 8 i učenici osnovne škole Viktorovac. Priključila im se gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček zajedno sa suradnicima. Da suradnja građana i lokalne vlasti može rezultirati ljepšim gradom, potvrđuje još jedna četvrta u nizu akcija Volim Sisak. Nakon prve, kada su oslikane žardenjere s ukrasnim drvećem na sisačkom parkiralištu Stara Grama, a potom i postavljene dvije tople gredice sa začinskim biljem i povrćem ispred osnovnih škola Braća Ribar i Viktorovac, na red je došao i sumorni zid parkirališta ispred zgrade u ulici Ferde Hefelea. Stanujemo ovdje u ovoj zgradi i vidjeli smo natječaj Volim Sisak koji je objavio grad. Javili smo se i evo baš nam je drago da smo uspjeli ući u vaš projekt, tako da evo, žao mi je što nema više stanara da su se odazvali, ali evo, lijepa gesta da ste vi došli, mi smo tu malo nešto pripremili za vas, tako da evo, ovim putem se zahvaljujem i gradu i volonterima i osnovnoj školi Viktorovac i to je to. Koliko će vam značiti, dakle, evo, ovaj uljepšeni zid? Pa puno, zato što ima puno djece u zgradi i ima dosta starijih ljudi kojima je ovog sivila više dosta, tako da smo se svi složili da što god se napravi bit će bolje nego obični sivi zid. Volim Sisak je zaživio punim plućima, o čemu svjedoči inicijativa stanara iz popularno zvane žute zgrade iz Ferde Hefelea. Nazvali su nas, rekli da imaju jedan stari, ružni, usamljeni, tužni zid, pa smo mi zajedno sa djecom iz osnovne škole Viktorovac, njihovim profesoricama, osmislili jedan lijepi vizual. Galerija Štrigl nam je pomogla u odabiru boja i da to sve lijepo izgleda. I evo, zaista kad se male ruke slože, ovakav zid
se jako brzo riješi. Pozivam sve ostale kvartove, stanare, ukoliko imaju ideju za ovakvu ili sličnu akciju, da nam se jave. Dovoljno je da pošalju mail i da se pojave evo na samoj lokaciji sa čašom vode. Ovdje smo čak i domaće kiflice dobili, dobrodošli su. I da zajedno sa nama evo pomognu da učinimo naš Sisak ljepšim i boljim. Kako i vrijeme ide na ruku svim volonterima uključenim u ove akcije, zaočekivati ih je još i u ostalim sisačkim kvartovima. Dok nam vremenske prilike to budu dozvoljavale, ako nastavi biti ovakva topla jesen i sunčana, vjerujem da ćemo i do kraja 11. imati još koju akciju. Jer i malim dijelima koja ne iziskuju velika materijalna ulaganja, svoj grad se može i osobno učiniti ljepšim mjestom za život. Zahvaljujući projektu Školskog sportskog saveza grada Kutine, učenici trećih razreda svih kutinskih osnovnih škola i ove godine sudjeluju na obuci plivanja u sklopu projekta Kutina bez neplivača. Školski sportski savez grada Kutine i ove godine nastavio provoditi projekt obuke plivanja Kutina bez neplivača. Podsjetimo, cilj tog projekta je obučiti učenike trećih razreda kutinskih osnovnih škola s tehnikom plivanja. Na projekt smo iznimno ponosni zato što je već ovo osma generacija u okviru znači aktivnosti Školskog sportskog saveza. Znači nekih 2000 učenika je prošlo kroz i proći će kroz ovu obuku. Moram naglasiti evo da jedino ovakvim organiziranim sustavnim pristupom obuci plivanja možemo očekivati od učenika maksimalan učinak, jer znate i sami ako sve što nije u okviru nastave da je možda teže provedivo. Projekt već godinama prepoznaje i Ministarstvo turizma i sporta koje ga financijski podupire. I ostvarili maksimalno sufinancirani iznos od 18.000 eura. Uz podršku grada od minimalnih 20%, evo im imamo sredstva koja i ove godine upotrebljavamo za realizaciju tog projekta. Projekt pozdravljaju i nastavnici koji provode nastavu tjelesne kulture. Funkcionira vrlo dobro, sva su djeca uključena, to vrlo im je to zanimljivo. I naravno da je to vrlo dobro, jer to je još jedna aktivnost tjelesna kojom se djeca bave. Drukčija je, različita je, znači bitno da djeca imaju što više aktivnosti. U sklopu tog projekta učenici trećih razreda jednom tjedno odlaze na sisački bazen i prolaze obuku plivanja, koju provode tamošnji učitelji plivanja. U obuku je uključene su sve škole, kutinske škole, znači svi učenici trećih razreda, 211 učenika koji provode 20 sati na sisačkom bazenu i škole su to uključile u svoje kurikulume. Djeca dođu na bazene, podijele su slačionice, znači nakon toga se presvuku, djeca znaju već što trebaju ponesti, nakon toga ih preuzimaju učitelji plivanja, oni s njima provode te, kako po rasporedu idu način škole plivanja i nakon toga ih mi preuzimamo nazad. Obukom plivanja zadovoljni su i učenici. Iako mnogi od njih već znaju plivati kada dođu na tu edukaciju, ističu da im ona dobro dođe za usavršavanje, ali i za učenje onoga što nisu znali. Šta ti radiš onda na bazenu ako znaš plivati? Pa plivamo, vježbamo druge tehnike plivanja i onda malo skačemo tehnike skakanja i to je to. I onda se poslije igramo. Jesi li ti prije znala plivati? Da, naučila sam plivati sa šest godina. Kako tebi onda, ko si bila prije znala plivati, kako tebi dođe onda ova edukacija? Pa kako sam znala plivati, lakše mi je bilo i te plivati, ali naučila sam dosta i puno stvari, ali neke sam i znala. Jesi li sigurnija onda sad u plivanju? Da, to što smo još puno još stvari naučili, još sam i sigurnija u plivanju. Naučila sam kraul, plivanje kraula, kako disati. Zahvaljujući projektu Kutina bez neplivača osigurava se da sva djeca u trećem razredu osnovne škole nauče ili usavrše plivanje te tehnike disanja. Osim toga, od prije nekoliko godina u sklopu tog projekta, a u suradnji sa udrugom specijalne jedinice policije RIS, učenici uče i osnove ronjenja. Slijedi pregled kratkih vijesti. Općina Veliki Grđevac ima dobre vijesti za studente. Naime, u akademskoj 2023. i 2024. godini dodijelit će stipendije redovnim studentima koji imaju prebivalište na području općine Veliki Grđevac, a upisanima na visoka učilišta u Republici Hrvatskoj.
Pravo natjecanja za stipendije imaju redovni studenti uz uvjet da su studenti druge, treće, četvrte, pete i šeste godine studija s prosjekom ocjena u prethodnoj godini najmanje 3.0, da nisu ponavljač ili korisnici drugih stipendija. Visina jedne stipendije iznosi 66 eura mjesečno, a svi zainteresirani mogu se prijaviti do 17. studenog. Izgrađena kanalizacija dobila je uporabnu dozvolu i korisnici se napokon mogu početi priključivati na mrežu, poručuju iz općine Berek. Očekuje se 70 priključaka, od kojih bi ove godine trebalo biti izvedeno barem 50. Prije samih priključivanja općina je objavila kako provodi jednostavnu nabavu za izgradnju priključaka, vrijednu 50.000 eura bez PDV-a. Podsjetimo, 1.210.000 eura vrijedna gradnja 5.300 metara kanalizacije financirana je sredstvima Hrvatskih voda i općine Berek u omjeru 80-20. Projektom Sisačko-moslavačke županije Županijski prijevoz za sve omogućen je autobusni prijevoz svim stanovnicima s prebivalištem na području županije po cijeni mjesečne karte od samo 2 eura na utvrđenoj mreži linija. Projekt je započeo u travnju, a do rujna ukupno je prodano više od 12.800 mjesečnih karata. Najveći broj karata prodan je upravo u mjesecu rujnu, više od 3.200, što je za 80% više u odnosu na travanj kada je projekt započeo. Linije koje prometuju u sklopu ovog projekta određene su na prijedlog gradova i općina s područja Sisačko-moslavačke županije. Inače, Sisačko-moslavačka županija treća je županija u Hrvatskoj koja je svojim stanovnicima osigurala dostupniju uslugu javnog prijevoza. Osim što ovim projektom Sisačko-moslavačka županija osigurava izuzetno povoljnu cijenu mjesečne autobusne karte, ponovno su aktivirane neke dotada neaktivne linije, čime je omogućena kvalitetnija prometna povezanost, osobito ruralnih područja s urbanim središtima. Stanovnici s područja općine Lipovljani u nedjelju 12. studenog izlaze na birališta. Razlog je održavanje izbora za mjesne odbore. Podsjetimo, na području općine Lipovljani postoje 4 mjesna odbora: Lipovljani, Kriva i Piljenice i Kraljeva Velika. U Lipovljanima se mjesni odbor sastoji od 9 članova, a ostali mjesni odbori od po 5 članova. Izbornom povjerenstvu za svaki mjesni odbor prijavljene su po 2 kandidacijske liste, i to HDZ-a te koalicije stranaka HSS, SDP, HSU i HNS Liberalni demokrati. Podsjetimo, birališta će na području općine Lipovljani u svim mjesnim odborima biti otvorena od 7 do 19 sati. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri.